Za drugar Stefan Karić je danas slavi 30. rođendan, a vreme provodi na primorju u društvu devojke Jovane Ljubisavljević i najbližih prijatelja i bivših zadrugara. Sinoć, nakon što je prošla ponoć, mjesica mu je priredila iznenađenje i poslala kolač sa vatrometom i svećicama. Srećan rođendan ljubavi, napisala je Jovana uz snimak dok Stefan duva svećice. Danas uživaju na jahti sa voditeljem Milanom Miloševićem i odlično se zabavljaju.